Iznimno mi je zadovoljstvo zaželjeti vam dobrodošlicu u ime grada Rijeke na regionalnoj ministarskoj konferenciji Razvoj akademskog sporta u regiji. Iznimno mi je drago što sudjelujem na otvorenju ove konferencije. Dame i gospodo, dobrodošli u Primorsko-goransku županiju. Pozdravljam vas u ime Riječkog sveučilišta, ispred Riječkog sveučilišta, Riječke akademske zajednice. Zadovoljstvo mi je što vas mogu pozdraviti u ime predsjednika Republike. Dobar dan svima, evo zaista mi je veliko zadovoljstvo biti danas u Rijeci, u mome gradu. Hvala lijepo.